sankcionirati neprimjenu COVID potvrda, po vama trebaju li inspektori doista otići i kod predsjednika na Pantovčak, svi moramo poštovati zakone, to jako dobro znate. To sad, samo malo, a sad, ajde da sad kažu inspektori doći ćemo u Sabor. I što da ja kažem, nećete doći u Sabor. Kako bi vi reagirali? Vjerojatno bi me napali i rekli tražite neki ekskluzivitet za Sabor i političari su kao i svi drugi građani i imaju inspektori pravo doći u Hrvatski Sabor. Da kaže predsjednik vlade Plenković ne možete doći u vladu, onda bi isto tako svi rekli sram ga bilo, imaju inspektori pravo doći i k vama. Da kaže netko u privatnoj firmi, u moju firmu nećete doći, ja ne priznajem koronu, niti vas, niti želim imati potvrde, svi bi ga osudili. Dakle, za sve vrijede ista pravila. Zakon jednako vrijedi za sve. Političari nisu iznad Ustava i zakona. Mi možemo voditi svoje političke rasprave, političke debate, možemo u tome biti i grubi i oštri, pa i uvredljivi kao što neki jesu, ali zakon vrijedi jednako za sve. Kuda će ići inspektori, to je njihova stvar, niti se mislim miješati u njihov posao, Sabor je svoju zadaću odradio, donio je zakon i očekujem da će ga primjenjivati i da će ga svi poštovati.